U župi Svetog Antuna Padovanskog u Podvinju u proteklu je nedjelju svečano euharistijsko slavlje predvodio vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Došao je na poziv mještana Bukovlja. Pozdravljam našega u Zoric Vinka kardinala Puljića, nadbiskupa, metropolita, Sarajevska nadbiskupija. Mi smo radosni što vi ste došli s nama prvi put, mislim, u našoj sredini, u Podvinju. Župa Podvinja je jako sretna da ste došli. I mi smo ponosni što danas mi slavimo, vi preslavite nas, mi su s nama. Mi smo iz Podvinja, iz Bukovlja, iz Rastušija i iz Tomica. Te su tri mjesta i glavno mjesto je Podvinja. Stoga, braćo i sestre, mi recimo na biskupu dobro nam došli. Sa velikom plesom. Mi smo svjesni o okolnosti da nije sve u redu, ali što ćemo ako mi ne slavimo Boga? Ova okolnost neće prestaniti. Stoga, naše župljani, većinu koji su ovdje, su došli iz Posavine, koje susjede, mi smo bili susjedi i mi smo uvijek. I stoga mi smo odlučili da dolazi nam nadbiskup kardinal Vinko Puljić, da bude s nama, da to ovaj nije zadnji, nego na početku naš kontakt. Podvinjani, me s vama, stoga uzorite, prebodi nas ovo misu. Mir vama. Zahvaljujem mjesnom nadbiskupu Đuri, koji je dao svoj blagoslov da se pojavi među vama. Zato ja od srca pozdravljam župnika, njegove suradnike, pozdravljam ovdje drugu braću misnike, sve vas ovdje okupljene na ovoj svetoj misi, unatoč ove pandemije koja pomalo uvlači strah u nas, dobro je da se znademo čuvati i da jednom druge čuvamo. Ali mi znademo da smrt vlada ne samo od korone, nego toliko umire od koje kakvih drugih bolesti. Dakle, smrt je stvarnost, mi nismo oni koji od straha živimo, nego u pouzdanje u Boga. Zato sve vas pozdravljam i pozivam da molimo. Ohrabri nas, Bože, da budemo hrabri u borbi protiv svakog zla, pa i protiv ove korone. Da možemo stvarno svjedočiti svoju nadu, svoje pouzdanje u Boga, svoju vjernost Bogu. Pa na početku ove svete mise pozivam da se pokajemo za svoje grijehe, kako bi skrušenim srcem i živom vjerom slavili ovu svetu misu. A evo ponovo sam došao na poziv župnika, jer je ovdje jako puno ljudi iz našeg kraja, pa mi je želja nekako ohrabriti naše vjernike koji su našli svoj novi dom, svoje na neki način prebivalište ovdje, da na neki način nađu se zajedno s domaćim stanovništvom i da izgrađuju zajedništvo župsko, da izgrađuju snagu vjere, da ono što su tamo ponijeli kao korijenje, da istinski ovdje žive zajedno s ovim ljudima. Drugo, prevažno je da znaju sačuvati i svoju vezu sa svojim starim krajem, posebno radi grobalja, pokojnika, da ih znaju poštivati. A ako je netko od starijih ostao, da ih ne zaborave, a također da je ne otuđi se njihova imovina, posebno da sačuvaju svoju imovinu tamo, jer na to imaju pravo. Zato želim na neki prvom redu doći ohrabriti ljude u vjeri i poticati u izgradnji zajedništva, a onda i
znati biti povezan sa svojim starim korijenjem. Pa prvo, malo pandemija je previše panike digla. Mi moramo znati da smrt je stvarnost i od ljudi umiru ne samo od korone, umiru i od srčanog udara i od raznih drugih bolesti. Tako ne smijemo unositi strah među ljude, ne smijemo da ljudi izgube nadu. Istina, treba ozbiljno shvatiti da ta zaraza je tako mala, a toliko jada nanijela. Treba se ozbiljno suočiti s njome. Trebamo se boriti da ne zarazimo jedne druge. Čuvamo jedne druge, posebno ako netko osjeti da ima povišenu temperaturu ili neke znakove, da ne ide među ljude, da čuva jedne druge. Međutim, moramo znati da korona nije jedina uzrok smrti, ima smrti. A na koncu, mi moramo stvoriti ozračje borbe za život. Kad bi bila istinski ta klima borba za život, ne bi se ubijalo toliko nerođene djece, nego bi se svaki život poštivao od rođenja, začeća do smrti prirodne. Međutim, ovdje na poseban način, kad je u pitanju politička situacija, moramo nekako hrabriti ljude da nauče dijalogizirati, ne svađati se, ne mrziti, nego dijalogizirati. A dijalog uključuje prihvaćanje i poštivanje drugoga koji različito misli. Ne znači da je odmah neprijatelj svim različito misli. I to je zapravo jedna, nije to samo bolest u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj i Europi, nego i svijetu. Vidimo da je demokracija počela se urušavati jer nedostaje onoga poštivanja dostojanstva čovjeka, njegovih prava i na neki način da oni koji su dobili povjerenje ljudi da izgrađuju zajedništvo, a ne osobni interes. Pandemija je trebala bi zapravo ljude uputiti jedne na druge. Prvo obitelj da shvati da su jezgro čovječanstva, da koji puta roditelj prepozna da su djeca već toliko odrasla i nemaju vremena s njima pričati. Danas imamo taka divna sredstva za komunikaciju, a tako malo srcem razgovaramo. Mobitel, internet, ne može srcem govoriti, nego osobni susret. Zapravo to je najvažnije, počevši u obitelji, a onda u susjedstvu, onda u društvu. Da ljudi imaju srca jedni za druge, tada će biti ljepše ozračje. Ukoliko budemo samo tražiti svoj interes, onda je ubitačno ozračje. Zato smatram da nakon pandemije trebalo bi učiti se pameti. Nismo svemoćni, nego smo itekako ograničeni. Ova pandemija treba nas naučiti da smo neograničeni i da nismo moćni sve učiniti, nego treba računati na Božju pomoć. Iz Kričanova smo došli u Bukovlje. Pa šta ću, ne razmišljam o tome više, što je bilo, bilo je. Ja, život ide dalje. I ja ništa, mislim, ne da sam to zaboravila, nema priče, ali mislim, inače, snašli smo se. Pa ovo mi je baš jedan doživljaj onako. Zato smo i došli zbog tog Puljića i to sve ostalo. Dolazak vrh bosanskog kardinala inicirali su sami mještani u suradnji s općinom Bukovlje. Mi smo dobili termin od kardinala kad je on slobodan i zato smo se potrudili da ovo bude sve po nekom normalnom, da svi budu zadovoljni s našim prostorom. Kardinal je došao i šta reći, ponosni smo s time i vidite danas bit će narodni nošnji, slavonski, posavski. Povodom zbližavanja dvije Posavine dolazi nam kardinal, naš uzoriti Vinko Poljić, i onda smo pozvani i mi svi da prisustvujemo k misi, što nas je u višem broju moguće doći. Presretan sam kao i naši mještani, samo evo u organizaciji, znači župe naših mještana i naših vjernika iz Bukovlja. Kardinal je trebao doći, kao što svi znamo, u Bukovlje. Međutim, zbog ovih epidemioloških razloga, što ne možemo održati misu u Bukovlju, jer je crkva i manja i nemamo vanjski prostor, pa smo se odlučili evo u našoj župi ovdje u Podvinju, gdje imamo stvarno dobre uvjete da se održi ova misa na otvorenom. Thank you.
Nekako smo doživjeli da dostojanstvo žene je srozano. Postala je roba za upotrebu, za trgovinu. Posebno kad je u pitanju filmovi, štampa, pornografija. Žena je postala roba. A zapravo čovječanstvo raste ili pada dostojanstvom žene. Vi svi znate, u narodnoj poslovici kažu da žena drži tri ugla kuće. Koliko god muškarci su jaki, moćni. Međutim, Bog je tako htio, stvarajući muško i žensko, da različiti budu po svojoj sposobnosti. I ono što je dao ženi, nije dao muškarcu. Žena ima jednu divnu sposobnost srcem svijati zajedništvo, snagom ljubavi biti jača od ne znam koga. Baš ovih dana sam dobio jedan email, vrlo interesantan, gdje prikazuje kvočku s pilićima, a onda ona ptica grabljivica sleti među one piliće, kvočka skoči, kljuc, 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 i otira ga. Ma tako hrabro. Svidjelo mi se to. To je, prikazuje snagu žene kad voli. Jača je od smrti. I zato je prevažno na neki način vratiti dostojanstvo žene, dostojanstvo majke. Jer narod propada ako žena postane sebična. Propada prvo jer narod živi koji njiše kolijevku. Zato je prevažno da hrvatski narod ne plače što nema djece. Da hrvatski narod ne plače što nema mladi, što nema djece u školi. Nego da shvatimo, narod hrvatski će i opstati ukoliko imadnemo hrabre, nesebične, velikodušne žene. Tada će i muškarci više raditi i više se zauzimati. Jer će imati potporu jedne nesebične žene. Zato ovo čitanje, tko će naći jaku ženu, je posebno izazov u našim vremenima. Da mi iz kršćanskog duha, iz duha vjere, znademo vrednovati dostojanstvo žene, dostojanstvo majke. A onda htio bi krenuti na drugo čitanje. Sveti Pavao piše u sudnjem danu. Ljudi se boje kraja života. Ljudi se boje sudnjeg dana. Niko od toga neće uteći. Ali Pavao želi upozoriti, valja biti spreman. Jer nikad ne znamo kad će Bog pokucati na naša vrata. Lijepo to sveti Augustin tumači. Ako kažemo da je Bog ljubav, a tako sveti Ivan to u Evanđelju govori, odnosno u poslanici, zašto se bojimo Boga kad dođe po nas? Trebali mu se radovati. Evo nas Bože, tvoji smo. Ti si nas stvorio za sebe. Zato je potrebno da naučimo, naš život na ovoj zemlji je prolazan, ali nije uništen, nego prelazimo iz vremena u vječnost. I zato trebamo naučiti živjeti s Bogom koji je ljubav. Voliti život kojeg Bog daje. Život vječni. Zato na poseban način sjećam se kad sam trebao opremiti jednu staricu bolesnu. Ukućani, nemoj dolaziti, umrijet će. Pa jasno da će umrijeti. I ona mene ipak zove, dođi ti, makar se oni boje smrti. Ja sam došao, staricu opremio. Ona sva utješna kaže, ne bojim se ja smrti, ovi moji oko mene se boje. A ja znam da ću umriti. Dakle, ljudi smetaju da bolesnik u času smrti doživi utjehu vjere, predanje u Božje ruke.
E, sad se pitam, kakva je to vjera? Zato moramo mijenjati. Ako vjerujemo u život vječni i uskrsnuće mrtvi, moramo to i u stvarnosti pokazivati. Ali kako se spremiti za taj život vječni? Evo lijepo, evanđelje nam tumači. Vjernost u malome. Svako je od nas Božjim darom obdaren. Niko nije slučajno na ovom svijetu. Svatko je od nas u Božjem planu. Samo pitanje što Bog s nama planira. Često puta mi planiramo i ljutimo se na Boga što nismo sretni. A kako ćemo biti sretni? Mi ne možemo biti sretni po svojoj pameti. Bog je onaj koji daje unutarnji mir, unutarnju sreću, unutarnje bogatstvo. Svakome od nas dao darove da se ostvarimo u ovom životu. I pitanje kako s Bogom surađujemo. I kad govorimo o bankama, a to je danas jako moderno, ove banke znaju dobro poslovati i dobro zarađivati. Međutim, ovdje kod dragog Boga je banka jedna druga stvar. Darovi koje ne tjelesni, nego duhovni. Bog nam je najveći dar dao, dar vjere, dar života, da s Bogom surađujemo. I kako surađujemo, takva će nam biti vječnost. Zato malo se pitamo u ovom evanđelju kako to Bog da jednome pet, drugome dva, jednome jedan. A svako je dobio onoliko koliko može ostvariti. Niko nije dobio ni viška, ni manjka. Smijem biti malo osoban. Kad sam ja bio dijete na vjeronauku, tad nije bilo toliko vjeronauka, nego slučajno smo imali prilike pitati svećenika kako to da ćemo biti svi sretni vječno. A on uzeo dvije čaše. Nalio pune vodom. Jedna veća, jedna manja. I kaže, vidiš, jesu li ove čaše pune? Jesu. Evo vidiš, ova veća je imala više mjesta, ova manja, manja. Ali obe su pune. Tako i mi u životu. Koliko nam je srce, toliko će biti punina. Ako znatnemo srce proširivati ljubavlju, bit će punina veća. Ali svi će doživjeti puninu. I zato je prevažno da shvatimo kako s Bogom surađujemo. To je odgovornost naša. Lijepo je čuto ono Isusovo. Dobri slugo, bio si vjeran u malome. Uđi u radost gospodara svoga. Kako je to lijepo čuti. Zamisli sebe. Da se na vratima raja. I da ti to, dragi Bog, kaže. Čuj slugo, bio si vjeran u malome. Hoćeš moći to stvarno čuti? To i ti i ja moramo se pitati. Jesmo li bili vjerni u malome? Ovdje ispričam jednu priču. Znate, djedevi i bake znaju malo razmaziti djecu. Pa jedan mali unučić, pomalo razmažen, sve u kućane maltretirao. A djed nije dao na njega, pa kad ga djed malo upozori, nemoj sine, ma djede, ma to su sitnice. A kako bi djed njega odgojio da on shvati da i sitnica jako važnu ulogu ima u životu. Pa je poveo maloga na sklizanje, na ledu, sa onim klizaljkama. A neprimjetno u njegovu klizaljku bacio zrno pšenice. Mali kliže se i dolazi djedu i plače. Joj, djede, nešto me strašno žulja. Djed ga fino skine, izvuje i zrno ispadne. Pa šta je to sitnica? Aha, sad je shvatio što znači sitnica žulja. Kad je nemiran, kada on žulja cijelu zajednicu, tada ga je na taj način odgojio da sitnice su sastavni dio života. Vi koje znate te ručne vezove, bilo narodne nošnje, bilo druge, što je sitni rad, više je na cijeni. Dakle, ta sitnica
čini život ljepšim. I često puta dovoljno je da jedna mala sitnica učini dan ljepšim. Pozdraviš ga. Sjećam se na ulici i da jedna djevojka jednu baku pozdravi. Bako, kako ste? Kako mi ide? A hvala te, kćeri, učinila si mi dan ljepšim. Kad me upita, niko me živ ne pita. Dakle, jedna mala sitnica može učiniti dan ljepšim, život ljepšim. Evo, to je taj živjeti darove koje nas Bog obdaruje. A sada želim preći na jednu novu temu. Ovdje su brojni moji vjernici iz Vrhbosanske nadbiskupije našli svoje novo prebivalište. Htio bih upozoriti. Ono što je cijeli život meni bio nekako poslanje, izgrađivati zajednicu. Prevažno je da domaći i oni koji su došli shvate da su jedan narod i jedna vjera. I da među vama bude prava sloga, prava suradnja. Jer neprijatelj uživa kad posije neslogu, kad posije mržnju, kad poslije nerazumijevanje. Zato bih htio pozvati na poseban način i oni koji su došli ovdje našli svoje prebivalište i oni koji su ovdje domaći da shvate da su dužni izgrađivati zajedništvo vjere, snagu vjere, da budu svjedoci vjere. Ali one koji su došli ovdje, to tako upozoravam, nemojte zaboraviti grobove svojih predaka. Pa ni svoju imovinu nemojte zaboraviti. Nemojte predati drugima. Čuvajte to. Nikad ne znaš kakva će vremena doći. Mogu se preokrenuti, pa će ti dobro doći. Zato obnovi ono tamo i čuvaj, pohodi. Ali i uživi se u župu koju si sada postao župljanin ovdje. Tamo na neki način ima stare korijenje. A ovdje si na neki način se ukorijenio. Zato želim posebno tu upozoriti da znademo graditi zajedništvo. Vjera nas uči živjeti kao djeca Božja, kao stvorenja koje nas je Krist otkupio. I zato na poseban način hrabrim izgrađujemo to zajedništvo. Ne dozvolimo zlu, đavolu koji sije sjeme laži i nesluge da nas na neki način razjedini. Niti je Sava ona koja nas razjedinjuje, niti stranka, nego mi smo jedna crkva, jedan narod. U tom duhu živimo to zajedništvo. Na poseban način želim zahvaliti svima koji izražavaju solidarnost u našim trpljenjima, u našim kušnjama, u našoj borbi, da opstanemo, da sačuvamo svoj identitet, svoja prava i na neki način svima koji su i materijalno i duhovno i politički dala vi nam podršku, zahvaljujem i nemojte zaboraviti dobro činiti jer nikada dobro učinjeno neće propasti. Zato koji štujete svetog Antu Padovanskog, neka vam on pomogne da tako ko što on ljubio Isusa, da i vama ražari sa ljubav prema Kristu, pa ćete to prenijeti i u svoju obitelj, i u svoju zajednicu, i u svoju župu. Amen.